Molim. Da? Da? Nema problema. Krećemo odmah. Idemo. Ovdje u Drnišu, iza naših leđa na izvoru rijeke Čikole, dogodio se veliki ekološki incident. U šibenskoj prvostolnici katedrali Svetoga Jakova po prvi puta novi šibenski biskup Tomislav Rogić služi večernju misu. Vodice obaraju turističke rekorde. U rujnu je ostvareno čak 18% više dolazaka nego lani. Benkovački vinogradari zadovoljno trljaju ruke. Berba je bila izvrsna, vino će biti fantastično. U Obrovcu smo na rijeci Zrmanji, koja je također zagađena. Nije zagađena, šalili smo se. Po mostu, simbolu hrvatskog otpora, bura i danas puše. I u smiraj dana šaljemo iz Zadra pozdrav suncu. U sljedećoj epizodi naš cilj je Dubrovnik.